U kojim bankama građani mogu upisati obveznice? Dakle, mi smo za ovo izdanje predvidjeli nekoliko vodećih agenata izdanja. To su Erste & Steiermarkische banka, OTP banka, Privredna banka Zagreb, Raiffeisen bank Austrija i Zagrebačka banka. I suaranžer je Hrvatska poštanska banka, dakle u poslovnicama ovih banaka građani mogu upisivati obveznice. Na koji način to tehnički funkcionira? Vrlo jednostavno, građani će doći u poslovnice tih banaka, dati svoju osobnu iskaznicu, ukoliko su klijenti te banke, onda vrlo jednostavno reći će samo koliki upis žele upisati i dobit će dakle dokument u kojem će biti navedeni i podaci za uplatu i na temelju toga će moći obaviti uplatu i upisati obveznice.